Draga braćo i sestre, srdačno vas pozdravljamo, želijeći vam svako dobro od gospodina u nadi boljih dana. Već duže vrijeme živimo ugroženost dobra i nesigurnost nade. Ne samo mi, naše obitelji, nego domovina i čitav svijet. Ljudski rod zahvatila je pandemija koronavirusa novi i opasni virus narušio je i poremetio ljudske odnose na svim razinama, osobnog i obiteljskog, društvenog i crkvenog, duhovnog i materijalnog su života. Pored korona virusa zahvatili su nas potresi zemlje, a još su manje ugodni obiteljski i društveni potresi koji prate naše društvo sve to urušava temeljne stupove dobra i zastire horizonte naše nade. A mi smo se nadali da će prvo stoljeće trećeg tisućljeća biti vrijeme blagostanja, sigurnosti, napretka, vrijeme novih medicinskih saznanja. Jasno, nove ljudskosti, čovjeka duhovno-moralne nepokvarljivosti, s produženim vijekom tjelesnoga života nažalost sa svime što nas sada prati mogli bismo reći da smo usporeni ili možda pored puta budućnosti a tu gdje smo gdje danas boravimo svakodnevno smo zahvaćeni poplavom vijesti informacija sa svih strana zasićeni smo novom terminologijom i redovito brojevima zaraženih, testiranih, ozdravljenih, preminulih kod nas i u svijetu. COVID-19 i koronavirus najprisutnije su riječi u svim narodima i jezicima. O njima se govori i raspravljaju mladi, stari, siromašni, bogati, slavni i anonimni, učeni i neuki jer smo pred novim izazovima čuju se suprotstavljena i suprotna mišljenja dok nas jedne strane ta zasićenost iritira, s druge strane i sami smo postali ovisnici informacija o pandemiji kao i o cjepivu. Da kako, u svojoj razboritosti i odgovornosti potrebno nam je svima poštivati mjere i učiti jer svi smo na neki način zdravstveni djelatnici u svojoj sredini. U tome nam dobro je polazište evanđelsko načelo, ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, što pravedeno znači poštuj mjere, jer štiteći sebe štitiš drugoga. U pitanju je zdravlje i život bližnjega. Braćo i sestre, u toj bujici informacija koje nas ipak čine neizlječivim ovisnicima vijesti i o pandemiji kao i o potresu, smijemo li postaviti jedno pitanje koje istovremeno heretično i logično virus i potresi jesu li nijemi ili imaju kakvu poruku naravno poruka uključuje osobu mogu li se ove nevolje vidjeti kao jedno upozorenje i pitanje Ko vadis čovječ koliko su pravo oni koji usim ovim događanjima, znakovima vremena, vide moguće učinkovito cijepivo za ozdravljenje čovjeka i njegovih odnosa sa stvoriteljem, bližnjima i prirodom. Svakako, put oholosti, umišljenosti, autonomnosti, kao ni put narcisoidnosti, sebeljublja i zatvorenosti, nije put dobra i nade bez daljnjega stvoreni svijet i stvoreni čovjek međusobno su sudbinski povezani čovjekov otpad od boga potresao je i zemlju čovjek zaražen virusom grijeha prenosi zarazu narušenih odnosa i u svoj ambijent Moralno zlo čovjeka i fizičko zlo prirode, međusobno su tajanstveno povezani. U tom svjetlu povezanosti čovjeka i prirode, pandemije, potresi, poplave, nisu tek šutljive pojave. Tako znanstvenik John Lennox, profesor matematike i filozofije u svojoj knjizi gdje je Bog u doba koronavirusa? Može reći, Bog nam šapće u našim užicima, progovara nam u našoj savjesti, ali viče u našoj boli. Ona je njegov megafon koji budi gluhi svijet. Želi nas probuditi iz našega sna, i upozoriti na promašenost puta oholosti i sebe ljubja. Draga braće i sestri, Bog ne ostaje po strani u ravnodušnosti prema nama. U svojoj milosrdnoj ljubavi On sam silazi k nama. On pravedan prihvaća našu grešnost bog sam u svom sinu našem spasitelju prihvaća našu patnju svu moralnu i fizičku bijedu ljudskoga života dajući joj snagom ljubavi svoga križa smisao i preobraženje čovjek na putu prometejske oholosti kao i putu narcisoidnog sebeljublja u srazu života i smrti postaje gubitnik utjelovljena Božja ljubav, u svemu nama slična osim u grijehu, u sudbonosnom finalu života i smrti. Pobjeđi grijeh ljubavlju, smrt životom, grob uskrsnućem. Ono pitanje, ko vadis čovječe, u Kristovu križi uskrsnuću, ima svoj odgovor i radosni cilj, božansku dimenziju ostvarnosti našega života. Raspjeti i uskrsli Krist, čudesna je i radosna vijest razlog je našega javljanja vama, braćo i sestre. Javljamo vam dobru i radosnu vijest vijest postojane i sigurne nade. Krist uskrsnu, nada naša. On koji je prošao zemljom čineći dobro, on je naše najveće dobro i sigurna nada, put, istina i život. Po Kristu i s Kristom i u Kristu. Bog Otac nas rađa na dostojanstvo svojih sinova i kćeriju. Snagom svoga duha razlijeva svoju ljubav u našim srcima, osposobljavajući nas već ovdje i sada za život i izgradnju novoga čovjeka i boljega svijeta. U tome pomažu nam i nevolje koje nas pogađaju, sve to pridonosi našoj većoj solidarnosti i zajedništu da možemo biti bolji ljudi nove budućnosti. Samo ako nam je Bog zajednički otac, možemo biti braća i sestre, društvo i svijet univerzalnog bratstva i integralne ekologije na što nas poziva Papa Franjo, u svojim enciklikama Fratelli Tutti i Laudato Si. Nije li potrebno u našoj zasićenosti vijestima o pandemiji i potresima u središte naše stvarnosti staviti ovu radosnu vijest Kristova uskrsnuća, događaj koji je pravo cijepivo i lijek ozdravljenja od svih ugroza pa i smrti i grijeha. Braćo i sestre, kršćani, nismo kršćani jer ljubimo Boga, nego jer Bog nas ljubi, kršćani smo. Isto tako, ne vjerujemo mi da je Isus uskrsnuo, nego vjerujemo jer je Krist uskrsnuo. Krist je bitan i nema drugoga imena u kome nam se spasiti. Najvažniji temelj naše humanosti i nade, našega novoga normalnoga, jest Bog otac svih ljudi koji nam očituje svoju ljubav u Kristovu Križu i uskrsnuću. Dok vas srdačno pozdravljamo, braća i sestre, iskreno i radosno želimo vama, vašima i svim ljudima dobre volje, da povjeri ljubavi i nadi, Krist raspeti i uskrsli prebiva u vašim srcima, odnosima i ulogama. Da zajedno rastemo u spoznaji nadspoznatljive ljubavi Boga Oca prema nama. Krist uskrsnu, doista uskrsnu. Aleluja, aleluja. Vaša braća i nadbiskupi, Marin i Dražen.